Večeras sa govorimo o mojoj trećoj knjizi, a to je Vodič kroz osobni narcizam. Ne toliko o knjizi, nema što o knjizi reći. Hrpa papira. Ali sama tema je, kao prvo, dosta je moderna tema, to znači o tome se raspravlja. Ljudi znaju za taj termin, jel? Narcizam. Ali stvarno nije definiran na način da bi mi mogli to razumjeti. Moderna psihologija kaže da je narcizam poremećaj identiteta. Ali šta je identitet? Poremećaj nečega što ne razumijemo. To je još veći poremećaj. Poremećaj poremećenog. I koji je naš identitet? Jer psihologija može reći ovo je tvoj identitet i stoga ovo što sad furaš je poremećeno. Kao što ako žena stavi umjetnu treću dojku ovdje, onda će moći medicina reći što ti je umjetno, to nije. Ovo je pravo, a ovo je umjetno. Imamo standard, imamo znanje, što je, a što nije. Ovo je voda, ovo je krv, ovo je vino, imamo diskriminaciju. Kad dođe do nas, kad dođemo do nas, do našeg identiteta, do onog što je esencijalno u našem životu, ne jedna od esencijalnih stvari, nego jedina esencijalna stvar u našem životu je znanje o tome tko smo mi. Samo jedno mogu si donijeti. Samo jedno, ne mogu već paketom. Paket je tu 100%. To si ne damo sad na da, da, tako smo ovo, da. Tako da, ne imam širu. Ako ne razumijemo pravilno šta to znači, onda nema ni smisla to proučavati, ili ćemo uvijek izvući krivi zaključak. Ako imamo neko znanje koje nas zanima, ali nije dobro objašnjeno, bolje je zaustaviti proučavanje toga odmah. Odmah, koliko god imamo želju, bolje ne petljati se u to. Ako vidimo da nije objašnjeno na način na koji, ne na koji mi odobravamo, nego na način na koji mi razumijemo, stvar može biti dobro objašnjena, a da nije ispravna. To je moguće. Znači, dobro znači, ne mislim savršeno, mislim dobro. To znači da razumijem što ovaj govori. Sad, da li je to istina, treba bi ići vidjeti, treba bi ići znanstveno to dokazati sebi. One stvari za koje vidimo da nisu tako lako dokazive, njih se isto ne isplati proučavati. Se zove inače mentalna špekulacija. Možda je, možda nije. Pretpostavlja se, recimo da je ovo ovako i recimo da je ono onako, pa neki vjeruju da je to tako, a kad bi to bilo tako, onda je to je samo špekuliranje. Ništa od toga ne mora biti istina, s toga gubiš svoje vrijeme bez veze. Riječ narcizam naravno ne postoji u vedskoj psihologiji, to se odnosi na grčkog poluboga, kako na našeg, Narcisus? Narcis, baš narcis, ja, kao cvijet, koji je kao bio zaljubljen u svoj odras. No, međutim, ta priča dolazi od Krišne. Znači ćete u pričama o Krišni, kako je Krišna bio očaran sa svojim odrazom na mramor. Naravno, nije da ga je prvi put vidio, nego je to jedna od priča kako je Krišna zaljubljeno gledao u sebe, zato što je on svevišnja božanska osoba. Stoga Bog kad gleda sebe i kaže, o kako sam lijep, to nije narcisoidno ponašanje, jer ne postoji niko ljepši od njega. Znači, Bog se divi nečemu što je vrijedno divljenja. Ja? Kao da recimo sunce izađe iz sebe i onda stane s nama i gleda zalazak sunca i kaže, baš lijepo. Mi bi rekli, da, je, lijepo. Lijep si dok zalaziš. Znači, nije to nešto što je narcisoidno. Ali ako bi sunce reklo ne postoji ništa lijepo u ovoj kreaciji osim zalaska sunca, onda ćemo ja reći, pa postoji izlazak sunca, postoji mjesec, postoji toliko puno stvari. No? Postoji ljepota čovjeka, ljepota života, inače u materijalnom svijetu. To bi bilo, recimo, narcisoidno na taj način. Odnosno arogantno, što je jedan od obilježja narcizma, arogancija.
Šta je arogancija? Arogancija je razmišljanje, vjerovanje i djelovanje iznad svojih mogućnosti. To je arogancija, ništa drugo. Bahatost je nešto drugo. Nešto treće. Znači, arogantna osoba nije osoba koja, naprimjer ako ja kažem, ja studiram vede 26 godina. To nije arogantno. Čak ako kažem, ja studiram vede 26 godina. To je malo bahato, ali nije arogantno, jer je istina. Znači, mogu to reći na bahat način. Znači, bahat. Sad to nije baš ni književna neka riječ, ali... Možda ponos. Ponos, da. Da. Ne, ponos je osjećaj zadovoljstva uslijed... Cijeli paket je to. Ok, to će Sandra ono znati. Hoćeš da je nadal? Ne, nije bitno sad. Svi tu imaju vjerojatno knjigu, da htio sam samo da je bude tu. Ponos je osjećaj zadovoljstva zbog nepostojećih vrijednosti ili zbog jako niskih vrijednosti. Naprimjer, ja sam ponosan na Hrvatsku. A Hrvatska ne postoji, to je ideologija. Jel' tako? Hrvatska ne postoji. To je ideologija, a ne postoji. A ne postoji, to postoji. Ne postoji. Koja je razlika između Hrvatske i Austrije? Zamišljena granica, ne postoji stvarna granica, to je ideologija. Ali zemlja. Zemlja, ali ne Hrvatska. To se nekad se nije zvala Hrvatska. Kako to? Pa to znači, neko je proglasi. Da, znači, sutra ovo može biti Mađarska i Hrvatska više ne postoji. To znači da Hrvatska ne postoji. Ona postoji samo ako je mi proglasimo. To znači ideja, ideologija. Isto kao i ruka. Ne. Ruka postoji. Tu se svi slažemo. I ako ja proglasim da tvoja ruka ne postoji, tvoja ruka i dalje postoji. Ali ako ja... kao predsjednik proglasim da Hrvatska ne postoji, to se stvarno može dogoditi. Ali postoji. Ali ne postoji. To je, kažem, postoji ideologija, ali razumiješ što znači ideološki? Što? Što znači ideologija? Uvjerenje, tako je. Koje ne postoji izvan samih naših granica uma. Kao, na primjer, nacionalizam ne postoji. To je... razumiješ, to su samo ljudi, a to im mi dajemo određene grupe, ti Dalmatinac, on je, ona je burgerica, ova je Međimurka i tako dalje. To je ideologija i ne postoji u stvarnom svijetu, nego postoji samo u svijetu naše mašte, to je poanta. Jel postoji broj jedan u prirodi? Pa postoji. Eto, vidiš. Džaba je s tobom razgovarati. Gdje si, kad si ga zadnji put vidio? Kad si ga zadnji put vidio i kako je izgledao? Pa, evo, Jancije. Da, to je cvijet. To nije broj 1, ja sam te pitao broj 1. Ja sam te pitao broj 1. Pa, mislim da je abstraktna vrijednost, ali... Tako je, što znači abstraktno? To znači abstraktno. Što znači abstraktno? Pa da nije... da ne postoji u realnom svijetu, nego u našoj zamišljenoj mašti, ili tako? Ali postoji u realnom svijetu? Ne, ne postoji u realnom svijetu. To zna, onda nije abstraktno, nego konkretno. Are, dosta je bilo. Dao sam ti dovoljno argumenta, sad ti možeš mučiti s tim koliko god hoćeš, ali nisi u pravu. Ali možeš vjerovati što god hoćeš, samo ti kažem. Abstraktno znači ne postoji u konkretnom svijetu, nego postoji. To ne znači da ga odbacujemo, to samo znači da ga stavljamo u pravilnu kategoriju. To je nešto što mi izmišljamo. I bez da mi to izmišljamo, svijet je takav kakav je. Hrvatska, odnosno ova zemlja koju mi zovemo Hrvatska, je tu čak i ako mi ne znamo da postoji Hrvatska. Ovo i dalje. To znači konkretno i abstraktno. No? Kako, ovaj... Što, molim? Da, zato što je apstraktno zamišljati da Hrvatska postoji. Jedno i drugo je stvar apstrakcije. Zato što Hrvatska je sama po sebi ideologija, postoji samo u zamišljenim našim domenama, granicama našeg uma. Već sa Engleze, Croatia. Više nije Hrvatska. Kažem čak već da je Engleze, više nije Hrvatska, nego Croatia. Aha, da. E, da, oni kažu Croatia, da. Ali mislimo na isto, Mislimo na isto. O tome se radi. Mislimo na isto. I samo ono isto je stvarno, konkretno. A to mislimo na, ne znam, Velebit, na Liku, na ovo i ono. A i to, Velebit i Lika, to su samo nazivi. To, znači, nazivi, to zovu denominations, odnosno imenovanja. Ona su zamišljena. Tvoje ime je zamišljeno, tvoje prezime je zamišljeno, ništa od toga ne postoji u stvarnom svijetu. Kako smo došli do tu? Arogancija, da. Znači kada... Ponos, da. Znači kada smo sretni zbog takvih zamišljenih stvari. Mi se možemo dogovoriti da one postoje kao, na primjer,
hrvatstvo postoji kao nacionalizam i ja mogu biti ponosan na to što mi imamo to imenovanje, ali to je dalje samo imenovanje, ono se ne vidi nigdje, hrvatstvo se nigdje u prirodi ne može vidjeti. I možemo primijetiti da je neko stablo srpsko? Bresko. Bresk. Kajsija. Kajsija. Kajsija je srpska marulica i hrvatska. Kao da li možemo primijetiti da je neko, na primjer, čak dobar i loš. To su isto koncepti zamišljeni. Tamo gledamo u nekoga, ne možemo zaključiti da li je dobar ili loš. To je nešto što mi dajemo te atribute u skladu sa našim vrijednostima. I kad su naše vrijednosti jako niske, naspram nečega, na primjer, nogomot nema nikakvu urođenu vrijednost, nema toliko veliku kao što mi dajemo. To je zabava, to je samo malo rekreacije i zabave, to zaslužuje 5 minuta razgovora na dan, uvr glave, mislim, i to ako to redovno radimo. E, hoćemo baciti partiju nogometa, da je baš malo se ukočio, ono idemo. Ko je jučer pobjedio između tebe i Denisa? Ne mogu se ni sjetiti. Upravo to, znači nije ni bitno, toliko bitno da smo se malo razgibali, ali kad mi počnemo, znači, kad nemamo boljih vrijednosti, onda moramo pojačavati one zamišljene, odnosno ideološke vrijednosti. Tako, pošto se Hrvatska nema na što ponositi, ili ima, ali ne zna svoj povijest, mi nemamo svoju povijest, nemamo svoj jezik, nemamo možda jednog kralja u povijesti koji je bio kompletno, kako se zove, autonoman, ali mi nemamo na što biti ponosni, jer rijetko koja zemlja ima na što biti ponosna stvarno. I onda izmišljaju, povećavaju, ali mi, nogomet, tenis, Luka Modrić, napuši vrijednost toga. To nema nikakve vrijednosti u tvom životu. Tako da, koju vrijednost? Pa zabava što gledam utakmicu par put godišnje. Ja. Znači, par put godišnje sjediš sat vremena i onda ostatak godine to proglašavaš kao velikim postignućem i to ti nisi ništa postignuo, ti samo gledao ispred televizije. Neki drugi mladići su imali neko postignuće, čak ni to nije nikakvo postignuće, ali ako i je, samo je njima, ali onda cijela Hrvatska dođe i kaže to smo mi postigli. Znači, nula vrijednosti za nas, a mi napuhnemo kao da smo mi nešto osvojili. To je ponos, razumiješ? Znači, nula bodova, a ti si jako sretan zbog toga. Nula postignuća, a ti si zadovoljan s tim postignućem. To je ponos. Znači, to je toliko glupo. A to obično treba ego, naš materijalni ego, jer je on nepostojeći, on je samo zamišljen. Mi zamišljamo da je ovaj život stvaran. Nije bio prije nego što smo se rodili i kad umremo, neće ga biti. Mi trenutno sada, samo ja zamišljam da je moj život stvaran. Ja jedini imam uvjerenje da je moj život stvaran. Božo, ne razmišljam o mom životu kao stvarno. Ako sutra napustim tijelo, će Božo prestati postojati. Će nešto stvarno u njegovom životu fizički promijeniti? Neće. Neće. Ideološki da. Biće mršavi za par suza. Da, za par suza koje će nadoknaditi onda s nečim. Naše materijalno postojanje, i zato kada se dobro osjećamo zbog bilo kakvog materijalnog postignuća koji se odnosi na naše tijelo ili na naš um, to se smatra materijalni ponos, znači ništa od toga nisi ti, ništa od toga nije tvoje postignuće. Još Krišna objašnjava u Bhagavad Giti da duša čak i kad obavlja aktivnosti, kad vrši konkretne fizičke aktivnosti, to ne radi duša stvarno, već to radi materijalno tijelo plus tri vezujuće sile. Tri vezujuće sile, guna strasti, vrline i neznanja, upravljaju s našim aktivnostima. Ko upravlja s našim aktivnostima kad nas pauk prestraši? Ko upravlja sa pokretima ruku? Ko upravlja sa glasovnim komunikacijama? Ko ovo, jel neko planira ove stvari? I da ćemo srušiti čašu i udariti nekoga u oko dok bježimo i... Ha? Da, ali mi ne upravljamo, jel tako? Mi ne upravljamo svjesno, niko ne upravlja sa tim aktivnostima. Ali kako? Pa kako sam ih onda izveo? Ok, nešto drugo upravlja sa našim, ne mi
svjesno, ne mi kao osoba, nego nešto, neki mehanizam koji je super, dobro da ga ima, je on dobro da ima nešto, ne samo da ukočeno stoji, ono, zmija ide prema meni, ono, dajem pojma što sad napraviti, stoga neću napraviti ništa. Tijelo je isprogramirano. Kad smo gladni, isto, počet ćemo guliti od cvuku da hranaćemo mi nešto hrane. Znači, kad nas neko uvrijedi, odmah ide crvenilo na lice, srce lupa, ko to planira, ko kaže, ajmo srce sad tum, ajmo jetra sad tum, ajmo... Kad bi mi to s tim upravljali, niko se nikad ne bi naljutio, uvrijedio, zato što je toksično za tijelo. Ko s tim upravljali? Ne mi. To je što Krišna kaže, ne ti, ti nisi izvršitelj djelatnosti u materijalnom svijetu. Alen sada piše, ali on sad treba shvatiti da on, da, ok, znači ja ne pišem ovo. Jel planiraš svako slovo? Jel planiraš svaki pokret? Ne, automatski ide. Sad, Arjuna pita kao Krišnu, ko, zašto? Ponekad čak i ako ne želim, neće se sad naljutiti, neće se sad naljutiti. I onda me Alen nešto pita i ja se naljutim. Joj, sorry, nisam se htio naljutiti. Kako, kako se to izgleda? Da se nešto dogodilo van. Je li vam nikad auto skrenulo desno dok ste vi skretali lijevo? Ne! To bi bila strava, to bi bila katastrofa. Ono, ne bi se mako dok mi mehaničar ne objasni šta, kako se to dogodilo. A nama se to stalno događa. Hoćemo ići lijevo, a odemo desno. Hoćemo reći ok, a kažemo nije ok. Hoćemo se nasmiješiti, a ne, ono, namrštimo se. Naše, čitava naša materijalna egzistencija je upravljena od strane viših sila koje s nama upravljaju zahvaljujući našoj karmi. Znači, mi izrazimo želju. Kao kad idemo, recimo, jeste kad bili na one osmice, one vožnje, rollercoaster, ne? Znate, one vlakiće koje idu lijevo, desno, ono tamo. Ne? Znači, već, to je već isprogramirano. Mi samo tražimo uzbuđenje. I onda oni kažu, ok, sjedni tu, i onda te ovako zakopčaju. Na onim većim vožnjama imate od gore, onako, cijeli... Nije običan pojas, nego je sve od tvrde plastike, ovako, tum, kao u svemirskim filmovima, to sam ja sina vodio u Los Angelesu, tih parkova zabavnih ima koliko god hoćete, i onda čim pređe određenu visinu, može ići na ove velike vožnje, onda bi ja s njim, i to je ona, i onda biramo, ok, koji ćemo, ovaj izgleda dobro, znači ja neću sebe dignuti gore pa dolje pa treskat lijevo desno, to će napraviti već isprogramirana vožnja u kojoj uloženo nešto vjerojatno, 5, 6 do 10 milijuna dolara bi uložili u tu jednu vožnju. Da bude tehnički ono, savršena, ispravna i da vam da osjećaj koji nikad u životu ne bi imali. I onda, ako mi kažemo, mama gledaj me kako letim, to nije istina, ali tako? Samo će dijete biti ponosno. I onda sam letio gore, i onda sam skrenuo dolje. Ne, nisi ti, to je sve isprogramirano. A kad dijete tako razmišlja, ono... se nalazi u iluziji. Kartaham iti manjate, kaže Krišna. Kada duša vjeruje da obavlja aktivnosti, nalazi se pod utjecajem lažnog ega ili pod utjecajem iluzije, pod utjecajem materijalnog identiteta koji nije tvoj stvarno i nisi ti i ne upravljaš ti s njim. Ja mogu reći, daj mi molim te dohvati to, to i to. I sad, način na koji ću ja sa tijelom, i onda ću ona reći, pa što ti nisi mogao malo ljepše reći, jel? Koliko puta to nekome kažem? A osoba uopće nije mislila ništa ružno, napraviti jednostavno, a on je takav, on ti to malo, onako grubo, Dalmatinci će, ono, A brato mili, ono, onda će, zajedranima se uvijek znali rugati, o, brato mili, brato mili, brato mili, tako ja pričam, što sa brato mili, ono? Jednostavno je meni. Onda se moram baš kontrolirati da ne bi tako, ja sam taj svoj dalmatinski, sam morao počistiti. Kao što čujete, možda se malo tu i tamo nekad kad se opustim skroz osjeti, ali generalno ga držim pod nekom već kontrolom. Više mi odgovara razgovarati na ovaj način, znači ispeglano, nego zavijati i skraćivati riječi, izbacivati pola rečenica i govoriti na ribarski. Ako imamo taj identitet koji nam treba, kao što mi treba identitet mog auta, da mi kaže
kad mu je gorivo nisko, evo sad smo baš Krono i ja na brzinu utočili gorivo, baš je bilo pri kraju, ali ne znam koliko još dugo mogu. Znate, na ovim novim autima imate onaj kompjuter koji mjeri koliko vam još goriva ostalo. I meni tako obično do 50 km, kad pređem, kad odem preko tih 50 km, onda više ne pokazuje ništa. Samo crtice, tri, onako, i sad kaže, znači, sad može svaku tren stati. Zato je meni jako važno. Da imam komunikaciju sa tim, idem, što ti treba. Aha. Nešto mi ode lupka, a vidi tu neki senzor, a ovo ono. I što auto ima bogatiji osjećaj identiteta. Znači, novim autima, modernim autima, sve smeta. Imaju senzore po cijelom autu, sve im smeta. Na sve reagira. Temperatura, bližina, svjetlo, kiša, hladno je. Meni auto odmah, čim dođe do 3 stupnja i niže, odmah kaže rizik poledice. Good. E sad, kad bi ja mislio, kad bi ja mjerio cijeli svoj svijet i cijeli svoj život samo prema tim informacijama. Okay? Samo prema informacijama koje mi auto daje, onda bi bio pod utjecajem lažnog identiteta. Taj identitet postoji, ali to nisi ti. I biti konstantno ovisan o tom identitetu i isključivo ili većinom o tom identitetu znači biti pod utjecajem lažnog ja. Jel moramo reći lažni kad bi bili pod utjecajem sam identiteta? Pa i trebao bi biti. A identitet nam treba. To i jesmo mi. Mi jesmo jastvo. To je jedino što mi zapravo i jesmo. I nama jastvo treba da uopće izrazimo svoje postojanje, da bi bili osoba. Osobnost i jastvo je jedna te ista stvar. To je sinonim. I to je jedan od simptoma duše, a ne tijela. Tijelo nema osobnost. Moje tijelo, kad ga pogodi granata i Alanovo tijelo, reagiraju na isti način. Imaju isto mišljenje o eksploziji. Kako to mislite? Pa recimo da ti i ja skupa padnemo sa stijene od 200 metara. Okay. I moje i tvoje tijelo udre od zemlje. Da. Jel ima istu reakciju? Isto mišljenje? Ja. Raspadne se. Da. I ono... zamre, prestane se micat. Ali mi kao osobe to... Da, to je druga stvar, odlično još tijelo. Znači, tijelo uvijek ima istu reakciju. Da. Isti identitet. On pogodi na metak u glavu, tijelo se prestane micat. Stresena struja, tijelo se miče. Popijemo otrov, tijelo povraće, krvari itd. Ali ne u... Ne, recimo, još, jesi upoznat čovjeka koji živi u vatri? Živi u vatri. Ne, ali ljudi koji je to. To znači, niti u vatri, niti u vodi, ne možemo te ekstreme vidjeti. Možemo vidjeti sitne, ali to nije stvarna razlika, to su varijacije. Ali ljudi koji jedu staklo. Dobro, jedu staklo. Okay. Jedu materiju, staklo je napravljeno od pijeska, ali tako? Pa da. Ok, pa pijesak nije ništa posebno. Pa svi smo mi jeli pijesak, prema tome. Hodaju po vatri. Hodaju, ali ne žive u vatri. Znači, tijelo je otporno na vatru donekle, ali kažem, ne možeš živjeti u vatri. Evo, budi razuman. Mi govorimo sve o razumu, znači govorimo o ekstremima, ali ne o nekim. Tijelo u sebi ima vatre, tijelo u sebi ima vode, tijelo u sebi ima zemlje, tijelo u sebi ima zrak. Ali tijelo ne može živjeti u zemlji, tijelo ne može živjeti u vodi, tijelo ne može živjeti u vatri. I na zraku isključivo, evo sušilo. Tako da, po pitanju tijela, tijelo je programirano da reagira na isti način. Nikome se neće u vatri ruka ohladiti. To je poanta, tijelo je programirano na isti način. I zato imamo svih vatra peče, nekog više, nekog manje, ali svih vatra peče, niko neće proći lišo. Iako jedna osoba u milijarde ljudi prođe lišo, to nije nikakav pobijač dokaza ili tako dalje, to je neki karmički ispad, jel? Ok, on u ovom životu može podnijeti ne znam koliko volti struje, ima takvih ljudi koji ono mogu akumulirati jako puno energije, podnijeti dosta topline, ali ne može živjeti u vatri, ne može živjeti ispod vode i ne može jednostavno od zraka živjeti. Tako da je taj materijalni identitet je tu, on je realan, on je potreban, kao što nam je potreban kompjuter automobila.
da nam da određene informacije. Mi te informacije koristimo, jednom kad se vozimo autom, tu i tamo pogledamo je li sve u redu. A kad nešto počne bitkati, onda obratimo pažnju na to. A, eventualno ćemo reći, joj, nestaje mi goriva, morat ću stati negdje. Neću stići na vrijeme. On mijenja naš plan malo, našeg kao materijalnog, tjelesnog identiteta. Sad uspoređujemo i recimo da je tjelesni identitet, da je to duhovno, a da je identitet auta, da je to materijalni identitet. Jel? Tako koristimo materijalni identitet, odnosno u ovom slučaju identitet automobila, u određenim slučajima kad nam to treba i dok nam to treba. A čak i tada gledamo da što manje obraćamo pažnju na to. Zato što to nisam ja. Zato što znamo ko smo mi. Ja sam ovo tijelo. Sad sam dao taj primjer. A sad idemo dalje, korak dalje. Mi nismo ovo tijelo. Ovo tijelo je auto. A mi smo prava osoba, duša. Mi ne znamo što to znači. I što onda u tom slučaju radimo? Prihvaćamo. Prihvaćamo. Prisiljeni smo. Mi nemamo drugog izbora zato što smo mi kao magnet. Mi tražimo identitet, stalno ga lijepimo za nešto. I kad ne znamo koji je naš identitet pravi, mi ga svejedno imamo. To je poanta. Mi imamo sobu za identitet, ali ona kad je prazna, ona će se ispuniti s nečim. A s čim je prazna soba ispunjena? Uvijek. S nečim je ispunjena. Zrak, eter, tako. Plinovi razni, tako. Nešto će biti unutra. Kad stavimo namještaj, onda istisnemo jedan dio zraka van. Tako da ti odaberiš čim će. S čim će biti popunjeno, ali je potreba je tu i ne možemo ostaviti prazno zato što duša onda postane kompletno neaktivna. A duša je po prirodi aktivna. Život je po prirodi aktivan. Zašto je duša aktivna? Zato što traži interakciju. Zašto traži interakciju? Zato što je uvijek ima. To je prirodno stanje duše da uvijek ima interakciju sa svojim izvorom. Kao što zraka sunca definitivno uvijek traži sunce. Uvijek, jesi tu, jesi, ok. I sad ja šibam prema napred, ali sunce je uvijek tu. Kako zna, toplo i guraju fino. Sunce je gura, zove je uvijek, kad nestane iza oblaka, onda je uvijek zove, da tako kažem. I kad se zraka odvoji od sunca, da ode iza oblaka, postaje sjena. Odnosno, ono što bi trebala davati, ne postaje sjena stvarno, zraka sunca ne postaje sjena, materijalno, već ono što proizvodi više nije svjetlo, nego sjeno. Zapravo ne proizvodi sjeno, nek to je ono što mora ostati ako nema svjetla. Krišna je stvorio svjetualnost, to znači ako nema svjetla, bit će tama, ali tama nije konkretna stvar koja proizlazi iz nečega. Ne postoji izvor tame, jel tako? Postoji samo izvor svjetla i onda imamo blokirano svjetlo. Ali nikad ne postoji da je svjetlo kompletno blokirano. Čak i ako vjerujemo u koncept univerzuma, ovaj Kopernikov, to sunca na sve strane. Ako vjerujemo u vedski, isto tako imamo sunca, različita izvori svjetla, polubogovi na nebo i tako dalje, i tako dalje. Nikad nema kompletno, da je kompletno tama, jer je izvor svjetla uvijek prisutan. Tako dakle, nikad ne postoji samo smrt ili vječna smrt, jer je Bog uvijek prisutan. Kada bi smrt bila vječna, ona bi bila isto tako i sve prožimajuća. Jer ako nešto traje vječno, u konačnici ga ima posvuda. Tako da ništa u materijalnom svijetu ne može trajati vječno, inače bi bilo sve prožimajuće prije ili kasnije. A opet, da jest vječno, onda bi postalo od uvijek i za uvijek. Znači, ako je smrt vječna, ona postoji od uvijek. I za uvijek. Ali ja sad nisam mrtav, stoga ne mogu se uključiti u smrt. Ona već postoji. Razumijete ovu filozofiju? Smrt ako postoji, recimo da smrt postoji, ona postoji odvojena od mene. Ali ja nisam mrtav, ja nisam dio tog postojanja, odnosno nepostojanja, odnosno smrti. Jel? I sad ako meni kaže da, ali jednog dana ćeš biti dio, ali čeka, ali onda smrt ima početak, stoga nije vječna. Ali onda ima i kraj, ako nije vječna. To me ne brine. Biti neko vrijeme dio smrti, ali to nije smrt kako mi zamišljamo, stoga to nije stvarno smrt. E sad, uzimat ću u obzir te stvari. Znači, ako ja nisam vječan, onda sam vječno mrtav. Vidite, niko nam to ne objašnjava na taj način. Stoga mi vjerujemo, ja sad nisam mrtav, ali ću biti jednog dana vječno mrtav. I to stvara psihozu. Naprimjer,
Bogataš zna da ima novce. Ne, osoba zna da ima novce, da je bogata. Ali ne zna u kojoj banci, ne zna koji je broj računa, ne zna gdje da ode i što. Hoće li osoba svejedno misliti, da bitno da imam novce. Ja sam bogat čovjek i stoga sam miran. A? Ne, tek će tad postati nervozno. Znam da imam, tek ćemo onda postati ludi, psihotični. Počet ćemo uvjeravati druge, vjeruj mi, daj mi pomozi, evo ja ću dati pola svog Boga. Nećemo tako lako odustati od toga. Znamo da imamo, a ne možemo do toga doći. To je naša pozicija u materijalnom svijetu i to stvara tu vrstu ludila koju mi zovemo poremećaj identiteta, odnosno narcizam. Dakle, je zapravo uzrok narcizma je nedostatak znanja o pravom identitetu, o našem pravom identitetu. Mi ga imamo, mi ga koristimo, tako malo i tako ono beznačajno malo, zato što ne znamo ništa o njemu i stoga ga ne možemo koristiti. Znanje nam omogućuje aktivnosti, ako ne znamo plesati, ne možemo plesati, ne možemo biti dio te aktivnosti. Stoga moramo imati znanje. Znanje je ono što se naglašava. I ako vidimo, problem je u znanju što mi dobijemo znanje, pa opet ništa, jel da? Kao znam to sve, a onda kad dođe križna situacija, kao da ne znam. Tako da mi u ovom dobu nemamo ni toliko vjeru u znanje. Jer kada bi ljudi samo čuli i odmah bili sposobni tako djelovati, niko ne bi bio u iluziji, niko ne bi bio nesretan u ovom svijetu. Stoga u čemu je problem? Problem je u tome što mi stječemo znanje na preskokce. Idem prvo naučiti čitati, pisati, zbrajati, množiti, naučiti biti inženjer i matematičar i ovo i ono. A nemam pojma ko sam. Eto, kompletno. I onda damo 10, 15, 20 godina školi učeći razne stvari koje nismo mi. I mi nikad ne naučimo tko smo mi. I zato je moguće da osoba ima nevjerojatno znanje. I još uvijek da poželi smrt, samoubojstvo, znanstvenici razni, nevjerojatni geniji, pa sve jedno oduzme sebi život, ili poludi, ili je užasna osoba, ili proizvede samo smrt, odnosno uništenje i bol. Da, to je zato što ne možemo biti znanstvenici ako ne znamo tko sam ja kao znanstvenik. Ko sam ja kao onaj koji promatra, istražuje, radi eksperimente, dokazuje ko sam ja. I to čak ni dok vjerujemo da smo mi možda nastali od materije i tako dalje, to je sve vjerovanje zasnovano na špekulaciji. Oni sami znaju da je to još uvijek teorija, ali im toliko treba identitet da su znanstvenici danas izmislili novi termin za teoriju. Znači, mi smatramo teorija nešto o čemu samo pričamo, nešto što još ne vidimo u praksi. A znanstvenici kad prozovu nešto teorijom, oni kažu ne, znanstvena teorija je nešto sasvim drugo. Znanstvena teorija je praktički dokazana. Samo nam fali još, ali već vidimo. Mislim, želimo biti ponizni pa nećemo reći 100% da je 100%, dok se sve kockice ne poslože, ali mi znamo da će se posložiti. To je arogancija. To je arogancija. Kada govorim iznad svojih mogućnosti, ja ne znam je li to ispravno, još se nije sve posloženo. U matematici samo da imamo jednu nepoznanicu. A da smo ih 10 riješili, ali možemo reći da smo riješili zadatak? Niti blizu, matematičari te ne žele niti vidjeti takvo, pa svi normalno. Pa to, jedan x može značiti sve, jedna točka, jedna decimala, jedan korijenčić mali, sve mijenja, sve, apsolutno sve, ti to znaš dobro, ti su. Kažu da niko u povijesti nikad nije potpuno mi shvatio istinu. Da, to, da, na ovaj način na koji mi pokušavamo, jedino možemo prihvatiti istinu, znači koja nam dolazi sa višeg nivoa, ali recimo ako idemo odbaciti to, mi ne želimo prihvatiti istinu koja dolazi sa višeg nivoa, kao što je autoritet Boga ili sve te osobe itd. Onda moramo ići na naš oslonice na našu vlastitu moć špekulacija, odnosno pretpostavljanja, indukcije i dedukcije na osnovu onoga što smo do sad naučili, a naše dosadašnje znanje je jako ograničeno. Stoga, što ću od ograničenog znanja moći zaključiti nego pogrešno? I onda na osnovu te zaključke idemo novi zaključak, da možemo reći da je moderna znanost zasnovana na ogromnom neznanju. Sva ta ekipa, da. Ja mislim ovo, ja mislim ono, ako bi ovo bilo, onda ono, znači to su pretpostavke. I svi, oni su slavljeni tijekom povijesti.
To nisu bili glupe osobe, ali nisu nam donijeli ništa stvarno pametno. Neću reći bio je glup, očito je bio jako inteligentan, ali bio u neznanju. Nije ili odbacio ili je nije nikad dobio znanje sa višeg nivoa koja odmah objašnjava ono što vidimo. Tipa Pitagora je bio dobar, on je donio, on, njegov poučak je savršeno vrijedio materijalno svijet. Okej, okay. Yes. To je ta jedna stvar, to ne znači da ništa nisu otkrili, ali poanta da otkrivanje tog znanja neće unaprijediti stvarno naš život. Ljudi su do tada živjeli i od tada živjeli jednako. Jel' tako? Dobar dio ovoga povijesti, prije njega i poslije njega, ljudi su na isti način živjeli. To što je on otkrio Pitagorin teorem, nije ga otkrio stvarno, nego ga je primijetio, jel, u prirodi da je ovo, ono. A stavio ga na papiru nešto što mi, o čemu možemo razgovarati, jel? Koncept u prirodi, konkretni koncept prirode smo pretvorili u apstraktni proces u našem mozgu, tako da možemo s njim baratati. Svačaš? Da možemo razgovarati, to je dio našeg jezika sada. To nije mala stvar, to je ono što čovjek može. To je namijenjeno tome da shvatimo Boga. Znači, toliko apstraktno. Zasnovano na konkretnom, ali u potpunosti apstraktnom, Bog. Evo, zato smo mi sposobni takvu znanost i razviti, matematiku, evo, fiziku i to sve skupa, samo zato što imamo tu sposobnost da konkretno pretvorimo u apstraktno i da apstraktno također pretvorimo u konkretno. Ili da ga ostavimo na nivou apstraktnog i da smo s tim zadovoljni. Kao što recimo možemo pričati o ljubavi. Ali ja te volim, a ti voliš mene, ali ja te volim više, a ja te volim više. Ali nema nikakvog dokaza, nema ničeg materijalnog. To je svejedno, mi smo zadovoljni s tim da razgovaramo o ljubavi. A čovjek je namijenjen da može razgovarati o apstraktnom i čovjek će više... O čemu ćemo radije pričati? O tome kako je ovo ovdje ravno? Ili o nečem apstraktnijem, recimo, o filozofiji? Mi cijelo vrijeme sad pričamo o apstraktnom zapravo. Ne pričamo o harmoniju, o ovoj flaši, o ovoj kameri, diktafonu, koji su konkretni. To što je čovjek namijenjen da razgovara. Kad počnemo razgovarati o konkretnim stvarima, vrlo brzo postane dosadno, naporno. Joj, ne mogu više o radijatorima, ajmo o nečem drugom, ajmo o zidovima. Joj, neću ni o zidovima, ajmo o autima, ajmo nešto drugo. Vidimo da se zapravo čovjek više opušta kada razgovara o apstraktnome. Ali apstraktno, odnosno spiritualno, nije moguće diskutirati ako nemamo identitet s kojim to diskutiramo. Kao što nije moguće razgovarati o automobilu ako nemam pojma ni koja marka, ni koliko brzo ide, ni koliko ima konja, ni što mu kompjuter kaže. Ništa. Mogu samo reći, evo kutija tu stoji, dok je ne upalim, dok njegovi komande ne prorade i dok mi ne kaže nešto o sebi, ja nemam što reći o tom autu, tako da je... Naš materijal, identitet upravo služi tome. Jel te boli noge, ali ti treba nešto meke, ali ti treba nešto vode? Ne. Sve okej. Idemo sad nešto apstraktno. Odnosno, za nas je to konkretno. Ako materijalni identitet je to upravo zbog toga da možemo produljiti život ovog tijela, odnosno maksimizirati potencijal našeg materijalnog tijela i uma, tako da traje što duže, da mi možemo što duže otići u apstraktno, odnosno spiritualno, razgovarati o temama koje su ekstremno apstraktne i namijenjene isključivo ljudskom umu, ljudskom mozgu. I kada osoba od samog djetinjstva ne dobije informaciju o tome da imamo pravi identitet, da je ovo samo robotski, da je ovo samo mašinski, strojni, kompjuterski, kako god hoćemo, onda osoba, dijete raste u narcisa, odnosno u materialistu, odnosno u osobu koja ne zna tko je. Ali će svejedno se morati s nečim identificirati. I onda mi pokupimo identitet usput. Koji je to identitet osobe koja ne zna da je duhovna duša? To je identitet pulsirajućih kemijskih navala koje dolazi iz podsvijesti. I kad podsvijest kaže nešto, izluči neku kemikaliju, onda ja reagiram na to. Ja sad, ti mene ljutiš, ti mene uzbuđuješ, ti me privlačiš, ti me odbijaš, ti me zanimaš, ti me ne zanimaš. Ništa od toga nismo mi.
Ništa od toga nismo mi, ali nešto moramo imati. I zato prihvaćamo, čak koliko god je bolan materijalni identitet, mi ćemo ga nositi sa sobom i nećemo ga tako lako moći odbaciti, zato što duša mora imati identitet. Zato što duša jest identitet, stoga ne da mora imati identitet, ona uvijek je identitet, samo što će se identificirati. Kao što treba automobil da bi se gibao? Treba imati zemlju ispod sebe, ali tako? I kad god ga stavimo, to gdje ga stavimo i kuda on ide, to je put za njega, to je njegova cesta, njegov put. Čak i ako idemo preko polja, joj, ali ovdje nema ceste i puta, ili ćemo stati, ili ćemo napraviti svoj. U, vidi, ovdje je prošao auto, koliko ste puta vidjeli u šumi, svježi tragovi. U, ovdje je auto prošao. Zašto je ostavio tragove ovdje? Zašto je podigao blato? A to je auto, to on mora imati to, on mora imati nešto odakle će se odgurnivati, on mora imati to trenje neko ispod sebe. Tako je, da bi mi mogli odgurnuti sebe i ići prema naprijed, da bi imali osjećaj tog linearnog gibanja života od sad pa nadalje, od ovog momenta pa dalje, znači od sada pa sutra, mi moramo imati neko trenje, od nešto se odgurnuti. A tijelo koje vidimo, u kojem se nalazimo, je stvarno jedino logično rješenje za neko ko ne zna ko je, da kaže ništa, krećemo od ovoga, onda trebamo. I kad nemamo drugu informaciju o drugom identitetu, onda sam naš fokus ide na ovo. Kao kad imamo jedno dijete, razmazit ćemo ga 100%. Jer sav fokus ide na to dijete, čak i ako se trudimo biti korektni roditelji, svejedno, sav fokus ide na njega. Čak i ako ga kažnjavamo i disciplina i sve, ali sve ide njemu ili njoj. Tako dijete prirodno, kada dođe u kontakt sa drugom djecom, kad treba dijeliti neke stvari, onda će osjećati malo, kao, sad nije više sva pažnja na meni, osjeća se ugroženim. Iako nema razloga za to, ali to je navika. Ako mi smo stvorili naviku da osjećamo ugroženost zbog ugroženosti našeg tijela. Ugroženost je jako važna stvar. Prijetnja. To je ono što poremećeni identitet najviše osjeća. Narcisoidna osoba, obilježje narcizma je prijetnja. Uvijek osjećamo i detektiramo neku prijetnju. I ponašamo se u skladu s tim kako bi umanjili osjećaj prijetnje ili straha ili uklonili prijetnju kompletno. To je ono, čuje i meni, Alen izgleda sumnjivo, ko zna, ali on ima pištolj. Ko zna, će li do kraja predanja pucati u mene? Stoga klik, riješio sam stvar. Odgovorio sam na svoje pitanje. Hoće li me Alen ubiti? Neće. Tako Amerika radi. Tako recimo Amerika radi, tako radi te neke zemlje. Preemptive strike. Kako se to kod nas kaže? Preemptive. I kao za svaki slučaj. Ajmo mi njih zbombat, ha? Da, bolje spriječiti nego nešto, ali postoji vojnički termin za to. Kako? Preventivni. Preventivni, ok, preventivni napad. Dakle, preventivna akcija, tako je, preventivna. To se u vojsci isto koristi. Mislim sam da postoji neki drugi preventivni. To je najbolje. Preemptiv, da, preventiv. Tako, kada je osoba, što narcizam se gleda po nivoima, po istovječnosti, znači po broju, da tako kažem. Nula bi bilo, od 0 do 10, nula bi bilo, zapravo prema nekom mom računanju, mi možemo doći do nekog broja 5 ili 6. Sami, bez neke pomoći izvana. Nula je kada je osoba kompletno samospoznata i spremna napustiti tijelo, znači stoji u nekoj jogičkoj poziciji i čeka da napusti tijelo. Potpunosti je u kontaktu sa Bogom. I ovo su joj zadnji trenuci. Ta osoba nema komunikacije više sa tijelom i preko tijela. Ne komunicira preko tijela. To je više apsolutno ne zanima. Toliko zadovoljstvo dobiva sa duhovnog nivoa da materijalni nivo je kao da sad... Jer netko od vas dođe kad u iskušenje da ponovno obučemo pelene. Kad vuče to, ne? A kad bi zamislili da to uradimo, jel imamo lijep osjećaj oko srca? Kad bi zamislili da to jedno nas privlači to, baš bilo lijepo. Isto, obaviti nuždu onda u pelenu. O, super, ne moraš se dizati, ne samo stojiš i gledaš i... Nije privlačno, tako? Ali nekad je bilo, a sad više nije privlačno. Znači, moguće je imati stav prema nečemu što postoji u materijalnom svijetu.
nešto, recimo, sva djeca vole taj stav. Nekak je to pelenu. Tako da, svom sinu zna reći, u kutu nešto, ja osjetim već, jesi kakao? Ja, a igrao se sa igračkama nešto, i šetao normalno, da, to je za umrijeta smijeha, vidi. Da, i njemu je to okej. Okay. I hoćemo presvući, ne! Ne! Kako je moguće, ne! Pa sjediš na tome. Nema on usporedbu kako je to biti bez toga, biti čist, biti suh i tako da. I neko vrijeme će proći čak i da ima, ima on taj osjećaj, ga obrišemo, perjamo, sad je sve čisto i fino i i sad sad igre, ali on će to opet napred. Neće reći, tata, ajmo ti, osjećam nešto, ajmo mi to prijemo, kak? Trebate dijete učiti da ide na nonu. Učiti, neću, moraš, neću, curice malo lakše idu, dečke malo teže, ali ono, individualno. Da, zato, tako je moguće da budemo kompletno nula zainteresirani. Znači, mi smo nula bodova zainteresirani na to da opet nosimo pelene i dudamo dudu i pa cijele dane u koljevici. To bi bio poremećaj identiteta. Ima neki ljudi koji uživaju tamo. Sad, doba interneta, ljudi pokazuju svijetu svakakve svoje užasne, ono, morbidne poremećaje. Kao, vidite mene, što ja imam, ja sam poseban, ja posebno poremećaj. Ali to ohrabruje druge ljude koji imaju te iste poremećaje. Kažu, viš kao može on pokazati, mogu i, a onda svi pokazuju te razne poremećaje identiteta. Gledaj, čim se ja bavim, pošto ne znam ko sam. Pošto ne znam ko sam, ja radim ovo. Ljudi svakako gluposti izvode. Poisto vječuju se sa raznim tjelesnim atributima. Ja sam gej, ja sam biseksualac, ja sam transseksualac, ja sam ponekad žena, ponekad muškarac, ponekad bizon. I ponekad sam, ja se identificiram sa kilobajtima, ja sam ponekad kilobajt. Kad nema svoj pravi identitet, mogu se identificirati bilo čim. Sve onda prolazi, mislim ništa od toga ne prolazi, naravno. To je kao kad nemamo hranu i onda stružemo žbuku sa zida i žvačemo to. Hoće nas to najesti? Hoće nam napuniti želudac? Hoće li nas najesti? Neće. Punog želuca ćemo umrijeti od gladi. Tako je isto i sa materijalnim identifikacijama. Ja sam sportaš, ja sam biciklista, ja sam motorista, ja sam planinar, ja volim shoppingovati, ja sam doktor, ja sam advokat, ja sam majka, ja sam otac, ja sam prijatelj, ja imam djevojku, ja imam ovom, ja sam učitelj. Ja sam budala, ja ništa ne znam. Ja sam sretan, ja sam nesretan. Moramo razumijeti da čovjek neće biti bez identiteta. Kad čovjek počne samo gubiti osjećaj za svoj trenutni identitet, da li je ispravan ili nije, jedina stvarna solucija osim duhovnog života je zaustaviti takav život. Kad se identitet počne gubiti, kad mi prestanemo vjerovati u identitet koji smo do sad imali, mi imamo osjećaj da život kompletno gubi smisao i da ga je najbolje ugasiti. A toliko se bojimo smrti, a spremni smo zakoračiti u nju ako identitet nije uštiman, ako nije opravdan. Naprimjer, moj identitet je da sam ja otac i imam petoro, šestoro djece i volim svoju djecu i živim za njih i sve i neko mi ih oduzme jednog dana. Smrt na neki način. Smrt mi ih oduzme i sad ko sam ja, što da radim sad sa svojim životom, doslovno iste večeri će osoba sebi prerezati vene i reći no. Toko je bolno uopće zamisliti svoj život bez povezanosti s nečim ili nekim. Je li identitet o tome ovisi? Ja sam Hrvat, ja sam Srbin. To ovisi, to znači je vezano uz moje rođenje i moje tijelo. Ono vezano uz ono što su mi roditelji rekli i tako dalje. Znači to neće nikad prestati. Ako mi nemamo pravi identitet, imat ćemo taj. I duhovni život je zapravo sastavljen od toga da krenemo mijenjati to znanje. Odnosno imamo sada drugo znanje, imamo drugi identitet i njega gradimo. Ovaj neće nikad biti stvarno uništen za vrijeme ovog života. On je uništen kada mi napustimo ovo tijelo i kada odemo u duhovni svijet, onda materijalno
egzistencija, svi naši identiteti se anuliraju. Jer oni imaju početak i tako imaju i kraj. I stoga oni sami po sebi nisu postojani. Sve što ima početak ima i svoj kraj, znači ima ga, nema ga. To znači nije postojano, znači nema ga stalno. Što zapravo znači da ne postoji. Ne da ne postoji, nego da ne postoji u onoj dimenziji u kojoj mi postojimo. To je konstantna, dimenzija konstantnog postojanja. Nešto što ga ima, pa nema. Kao, na primjer, muž ti je ponekad vjeran, ponekad nije. Ne, to znači da nije. Tako, ako nešto je, pa nije, to znači da nije. Ne da nije apsolutno, nek za onoga koji je vječan, ono što je privremeno je nepostojeće. Kao da ga nema. Što će mi, kad ću ja nastaviti dalje postojati, a toga neće biti. Već se mogu zamisliti da toga neće biti. Stoga, za mene, toga nema. Kao da žena zna, muž ti je vjeran, ali za 6 mjeseci će postati nevjeran. Ali uživaj sljedećih 6 mjeseci. Jel da? Ne ide, gotovo je, već je gotova stvar. Ja moram vjerovati da ti to nikad nećeš napraviti. Ja znam ljude koji kažu za svoje partnere, on to nikad ne bi napravio. Ja njega znam, on to nema šanse da on to napravi. Pa on bi se prije ubio nego tako ne. Mi to moramo vjerovati da osoba ima takav konstantni, kontinuirani, vječni identitet. I s tim smo jako privučeni. Recimo, žena će biti privučena sa muškarcem koji dobro zarađuje, ali muškarac koji već ima obilje. Jer ovaj koji zarađuje, to je okej, ali može izgubiti, a ovaj već ima dvorce i sve živo. Ovaj neće, sigurno će biti privučena s takvom obilnom stabilnošću, kao i muškarac koji vidi da žena, recimo, jako dobro drži do sebe, jel? Ima ljepotu, ali je obnavlja cijelo vrijeme, radi na tome, ne troši je bez veze, onda on kao, ono će biti lijepa cijeli život. To se može vidjeti. S tim smo mi privučeni, iako nije stvarno vječno, mi smo s tim privučeni. Zato što odražava, daje tu iskru, naznaku te vječnosti, znači dugo vječnost, s tim smo jako privučeni. E sad, dok to nemamo, morat ćemo se zadovoljiti sa ovim materijalnim, privremenim identitetom koji nije loš, ni dobar, ni lud, ni pametan, nego jednostavno to nismo mi. Kao što auto nije ni loše, ni dobro, nego jednostavno to nismo mi. Identificirati se s tim automatski predstavlja ogroman problem, veliku bolest. Ali ako odvojimo jedno od drugog, jedno i drugo su u savršenom onda redu materijalni svijet, materijalna energija, materijalni identitet, sasvim solidan. Mi, do kraja života ćemo se mi osjećati kao muškarac ili žena, ovisi što smo. Čak i ako doživimo samospoznaju, mi dalje znamo kako tijelo imamo. Taj identitet je uvijek tu. I iz ovog kuta gledanja, dok još nemamo razvijen duhovni identitet, stvarno je teško zamisliti šta bez ovoga. I onda zato ljudi ne mogu zamisliti da odustanu od nekih aktivnosti ili nekih navika. I zato se i kaže, i ne moraš, zato što nećeš. Ako na silu odustaneš, samo ćeš se vratiti ponovno nazad, zato što za nešto moramo biti vezani. Ja volim navečer popiti kavu i malo rakijice. Ja volim ujutro malo kobase i špeka. I ja volim ujutro malo jogu i ovo. I onda čim nam to netko oduzme, odmah se osjećamo malo... Po tome možemo vidjeti koje su komponente našeg identiteta. Znači, komponente identiteta su razne vezanosti. Identitet se vezuje za određene osobine, uglavnom za druge identitete. Mi se volimo vezati za drugu osobu. Zato što je to priroda, Krišna je tako to stvorio. On je osoba i on voli osobe. Kada možemo reći, svi mi imamo narcisoidan um, zato što smo svi pod utjecajem materijalnog identiteta. Sad imamo tu brojku, znači nula bi bilo ono što smo rekli. Broj jedan bi bilo, nivo jedan bi bilo, znači osoba koja doživljava sebe u ovom tijelu, svjesna je svog materijalnog identiteta, ali ima izuzetno razvijen duhovni identitet. To su naši duhovni učitelji, recimo. Neću govoriti nikakvim preciznim brojkama, ali otprilike ta kategorija. Znači oni su kompletno posvetili svoj život ničemu, nego uopće se ne brine što će jesti danas. Znači, samo je na korak od onoga koji je kompletno u transu. I ta osoba često ulazi u trans. Znači, dok meditira, dok studira, dok govori o Bogu, osjetit će onu odvojenost od materijalnog svijeta, uči u taj trans.
Mi isto znamo u transu uče kad pričamo nešto mi jako, što nam je jako lijepo, onda se zaletimo pa pričamo brzo ili zapinjemo ili... onda ljudi polako, polako uspori što se zapali, ono, kako mi je to super. Tako da je moguće to i tekako u materijalnom svijetu, a kamoli tek sa Bogom dobiti tu, da tako kažemo, izlaz, kartu za izlaz iz materijalne opsjednutosti, da samo ovaj svijet tu, da malo izađemo i budemo zaneseni, to je itekako moguće. No, međutim, ako smo potpunosti zaneseni, ne možemo stvarno propovijedati o Bogu. Da smo onda samo otkačeni, skroz. Ja, za materijalnu osobu mi smo otkačeni, prošvikali. Da je, taj nula nećemo naći nigdje, stvarno. Jel, ako ima takva osoba, ne komunicira s nama, ne živi među nama, negdje u nekoj pećini, u šumi, neki jogi, neki spiritualista. Tako da bi rekli da je neka idealna norma za spiritualistu imati nivo 1 narcizma. Znači, znam da sam ima muško tijelo, znam da ti ima žensko tijelo, ponašam se u skladu s tim, diskriminiram. Ali, to je samo kao što znam, aha, ti si kamion, pa ću te propustiti da ti prvi prođeš, jer se ti teže zaustavlja. To je sve, ali tako, kao što imamo kulturu ponašanja u prometu, kad vidimo ono, da je autoškola, onda isključimo sav kriticizam, kao, okej, okay, bar se potrudimo. Ili ono, joj, šta je ono sporo, joj, autoškola. Ili ono, idemo ga zafrkavati. A joj, to je stvarno koma, ja to nikad nisam da. Anyway, uglavnom. Ja bih zaprkao. Onda broj 2 je, nivo 2 je osoba koja, možemo otprilike zamisliti, znači nismo baš guru neki veliki i tako dalje, ali se definitivno bavimo propovjedanjem i duhovni život nam je, barem u našoj glavi, najvažnija stvar u životu, ali smo i takako uključeni u materijalni svijet. Imamo obitelj, imamo dužnosti, onaj broj 1, nivo 1, on nema nikakve dužnosti u materijalnom svijetu, samo da propovijeda i da govori o Bogu. Broj 2 osoba osjeća opet neke dužnosti. Znači, može imati, i ne mora imati obitelj, ali recimo imat će neku misiju, projekt, vodit će neki hram ili crkvu ili tako neku instituciju, brinit se o ljudima. Ali zanemaruje sebe. Znači, na nivou 2 osoba isto tako zanemaruje sebe. Znači, neće tražiti poštovanje za izuzetno vrijedne stvari koje je napravila zato što je nije fora. Na nivou 2 osoba uživa u tome da ne dobije materijalnu nagradu zato što dobije spiritualnu nagradu. To je zapravo trik kao ljudi koji su spiritualni i odriču se slave i tako dalje. Nemojte misliti da je to odricanje. Nagrada je puno veća. Zato se i odriču, inače ne bi. I znači tu su, to, osoba je motivirana, na nivou 2 osoba je motivirana duhovnim zadovoljstvom, ali je i tekako prisutna u materijalnom svijetu, ne bi nikako. Ali ćemo vidjeti nesebičnost, vidjet ćemo blagost karaktera, poniznost, sve će se to vidjeti tu. Čak, bez obzira što je osoba možda oženjena, ima ženu, djecu ili muža, djecu, ima čak možda svoju firmu i zarađuje u materijalnom svijetu, ima interakciju i tako dalje, plaća porez, vozi auto, sve to skupa, ali nije poistovjećena sa tim što radi do te mjere da ćemo je lako naći uznemireno, uvrijeđenom, ljutom i tako dalje. Znači, ovaj nedostatak ljutnje. Ista osoba kao i mi, sve radi isto, ali vidimo karakter je skroz drugačiji. Osoba je uvijek zadovoljna, mirna, uvijek ispravno reagira. Onda imamo nivo 3, gdje je većina ljudi koji se bave duhovnim životom. Znači, na početku duhovnog života. Znamo da to nije dobro, ali još uvijek nas povuče. Još uvijek ćemo naći malo zadovoljstva u tome da nekome sve po spisku razvalimo. I da kažemo vidi kretena idiota, da se postavimo iznad druge osobe. A to i tamo nam se dogodi da nas ljudi upozore, pa malo budi blaži, ne bi trebalo da mi, ja znam, ili
kažemo, ali nije to ja stvar bio dobar, onda kasnije shvatimo. To je, znači, imamo miks dosta. Trudimo se, mučimo se, većina ljudi na tom nivou. Koji se bave duhovnim životom, onda imamo broj 4, to je osoba koja se ne bavi duhovnim životom, ali se trudi biti moralna. Kao meni ne treba religija da bi bio moralan, reći ateista, jel? Ali tu moralnost zasniva na svom osjećaju i to je velik problem. Gdje se moral i ono što je ispravno i neispravno, pravilna etiketa ponašanja i odnosa, da se sve vodi prema osobnom osjećaju. To je već ego, ono što bi rekli, aha, zato što tebi ne odgovara, ti smatraš da je to bez veze. Zato što ti ne možeš jesti, ne znam, mliječne proizvode, smatraš da bi svi trebali biti vegani i tako dalje, i tako dalje. I zato što si ti Hrvat, smatraš da su Hrvati najbolji narod. Tu ćemo vidjeti, znači, osoba nije nužno zla, ali su vrijednosti itekako pale. Osoba nema nikakvih duhovnih vrijednosti, ali se trudi barem imati materijalne vrijednosti neke. I onda će reći, ok, naradi bi te sad udario šakom u glavu, ali nisam toka životinja. To je otprilike narcizam 6. E sad, narcizam 4. E sad, tu osobu ako dovedemo do ruba, doćemo do životinje svakako. Ali je teže dovesti takvu osobu do ruba. To je ono što je dobro. Onda imamo 5, to je osoba koja je imala dosta trauma u životu, u djetinjstvu. To je ono o čemu mi govorimo. Znači, današnji tipičan materialista je otprilike na nivou 5. Znači, i ne trudi se previše biti moralan. Smatra da je, da sam anyway dobio po glavi u životu, anyway sam platio dosta i sad je moj red da uživam i koristit ću svaki trenutak i svaku osobu da meni bude dobro. I na tom nivou 5 osoba ne razmišlja svjesno na taj način, već se na taj način ponaša, ali to je filozofija. Kada u konačnici razgovaramo s tom osobom opušteno i sve, reći, gledam, jedan je život. Ne kažem da treba ubijati druge ljude, ali ako treba, između tebe i mene, ti odlaziš, ja ostajem. To je poanta tog narcizma. Znači, tu smo već, ja sam sebi najbitniji. Ali drugi su mi isto bitni, zato što bez drugih ne mogu uživati dovoljno, ne mogu imati sve što mi treba. Zato. Ali ako mi ne daješ ništa korisno, doviđenje. Znači, oportunizam, sebičnost, materializam, velika požuda, to je već ono, a to su već ateisti koji se deklariraju ateistima i već počinju imati ponos na to, ja sam bolji od tebe, zato što imam isključivo materijalni identitet. Aha. Zar ne bi bilo bolje nazvati egoistima? Je, to je isti termin, ateista, egoista, ako nema teos, onda je egos. Tako, to je samo, zato ja narcizam i nazivam sebičnošću egoizam. Znači, to je jedno od glavnih simptoma narcizma. Sve mjeriš po sebi, znači sve je ja, drugim riječima. Znači, ako je ona loša, loša je zato što ja proglasim loša. Ali ja stvarno vjerujem da je ona loša. Ja ću i drugima reći da ona je loša. Ja imam loše iskustva s njom. A ja imam jako dobar osjećaj za realnost. To je ta poanta, iz toga slušaj ti mene, ona je loša osoba ili ona je dobra osoba, tako da to apsolutno egoizam. Da. I on ne mora se nužno ispoljavati sad na grub način, da osoba na svakom koraku sa pršutom na čelu se bahati, arogantno, gura svakoga laktari, iako ćemo i to vidjeti, znate ono, Mercedes je obično, gdje parkiran? Ili BMW? Na pješačkom, na trotoaru, kraj semafora. A gdje osoba sjedi? 2 metra u kafiću. U kafiću pije kavu. I gleda druge kako je zaobilaze auto i guraju se i sve. I ne mari. Zapravo smatra sebe tu pobjednikom. I zapravo što idemo na taj viši nivo narcizma, to zapravo osoba se ima za manje vrijedne stvari vezati. I onda ću se vezati za stvari koje nisu vrijedne, na primjer povrijeđivanje drugih. To nije vrijedno, to ima negativnu vrijednost. Ali će osoba reći, vidi kako sam mu razbio glavu, vidi kako sam je uvrijedio, vidi ga, skoro plače. Ja sam ga sredio. Osoba će početi se hvaliti sa agresivnom superiornošću. Znači, ja sam povrijedio druge. Na niskom nivou narcizma osoba ima osjećaj, da tako kažem, hvali se s tim kako je pomogla drugima. Jel? Na malo nižem nivou osoba će reći, ja sam njemu pomogao i njemu sam pomogao i njemu sam pomogao. Malo sam zadovoljan sa tom vrijednošću. Jel? Ali osoba što manje ima osjećaj pravog identiteta, to se nema s čim identificirati.
čak i tijelo postane dosadno nakon nego, ono što će kopat nos, uši. Tijelo je dosadno, ono, nakon nekog vremena uvijek jedno te isto. Čak i zadovoljstvo u tijelu, ono. Ko se hvali u naokolo da masturbira cijeli dan? Ko se hvali s masturbacijom u naokolo? To je stvarno, nismo nikad upoznali osobu koja to radi. To su niski tjelesni porivi. I kada se osoba počne s tim stvarima hvaliti, onda znamo da je na nivou 5. Znači da je popriličan narcis. I onda imamo zadnji nivo, to je kada je osoba jako istraumatizirana i jedini osjeća bol cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme strah, prijetnju, bol. Sve je prijetnja, sve je patnja, svi su krivi, stalno. I stoga jedini proces razmišljanja, jedini aktivni proces razmišljanja je kako se osvetiti tim osobama i ublažiti svoju patnju. A obično ublažavanje patnje ide paralelno sa osvećivanjem toj osobe. Ja ne mogu spavati dok ja ne vidim onog luđaka da mu kuća gori i da mu da je u zatvoru i da mu metak u glavi po mogućnosti iz mog pištolja i tako da. Neki ljudi ne mogu biti mirni dok su drugi ljudi živi. Čak i ako su drugi ljudi nesretni. Ne, dok god je on živ, ja ne mogu se smiriti. To je znači, kad takvoj osobi samo trebamo dati moć u ruke i imamo sve ono što mrzimo u svojoj povijesti. Hitler, Stalin, Mao Tse-tung, Sjeverna Koreja, sve užase što je crkva radila, inkvizicija, križarski ratovi, silovanja, otimanja, eksploatacije, to dobijemo sa nivom 6, plus novac, plus moć, plus pozicija, plus upravljanje sa drugim ljudima. Znači, sve, čak i petic kad damo to. S tim da će petica ići malo opreznije, ipak će htjeti produljiti svoju vladavinu. Šestica nema osjećaja za to, nego sve koma svi mi prijete, ja se stalno moram obraniti, dokazati, tako će osoba biti ono sileđija, dominantna sileđija. I kad dobije moć u ruke, baš onda kad može iskoristiti to da pomogne drugima, da učini da je drugima bolje, zašto ne? Zašto naši političari ne učine stvari koje će ih učiniti slavnima među narodom? Ja mislim da Hrvatima samo malo treba napraviti da te proglase ono, Tito verzija 2, no? Da, skupa sve ono, za obožavanje. Ali ne žele ni malo, nego uvijek idu još gore. Pa su oni normalni. Pa dobili bi još jedan mandat bez problema, mi bi tražili da dobiju treći mandat, promijenili bi ustav. Samo da osoba bi doslovno imala vlast, imala bi obilje i niko se ne bi bunio. Rijetko ko se bunio protiv toga što je Tito vozio se u Mercedesu i pušio kubanske cigare kad je oslobodio Jugoslaviju i od Švaba i od Rusa. Ja? Masu ljudi u to doba, neka on ima, izgradit ćemo mu i onda smo dizali spomenike i sve to skupa. Ja? Danas vidimo, političari vide da neće od nas dobiti spomenike, pa se ih sami grade. Tako, to Tito nije morao raditi, on jednostavno to dobio. Dobro, ne želim sad njega slaviti, ali iznad definitivno u očima naroda, to vrijeme, daleko iznad, kao lider je bio nego što su današnji lideri u očima današnjih naroda. Ali ne, zato što, ako ja tebi dam i malo da ti je bolje, ti si meni veća prijatelj. Što je to? Tako narcis razmišlja. Moću ja njima tamo dati da mi je bolje, pa da se oni navikne, onda mi da me tražu još sat i dam komad kruha, pa ćeš me za pol sata tražiti dva komada kruha. Tako narcis razmišlja, uvijek vidi prijetnju. I stoga moram te naučiti da nemaš ništa. Budi sretno da imaš to. Tako će narcis jedan lider tretirati svoje štićenike, svoje podanike. Budite sretni da imate, da dišete zrak. I to ne samo to, da je netko drugi, vas ovdje ne bi ni bilo. Vi ste tu samo zato što mene ima i što ja radim ovo sve što radim. Ja sam zaslužen apsolutno sve. Ako se neko i malo buni, treba ga ubiti odmah. Ubit. To je stav koji ima osoba koja je kompletno istraumatizirana. I to je normalno. Takvim ljudima ne smijemo davati moć u ruke.
Ali oni su ti koji će se najviše laktariti da dođu na moć. I po tome, zato što su očajni, oni moraju, kao što recimo, narkoman bi gdje najradije radio? Kad bi morao izabrati posao, gdje bi on najradije radio? U kriznom štabu za liječenje narkomana. Da, upravo to. Zašto? Tamo ima droge. Tamo ima droge. Legalno ima droge. Tamo posegne u kabinet i... U nekoj tako, da, upravo to, krizni štab za liječenje, ja sam htio reći apoteka, ali stvarno ti se to bolje složio. Ovaj. Oprosti, ba, samo čisto kratki komentar, sad mi simulo to što sam nekada zvuka, pa kako se niko nekad ono full pošteno kandidira, ja ću biti političar, ja ću ono poginuti ako treba, znači nekom skinu glavu, nego li se ono laktare i guraju ti baš ono koji su najgore, zli, koji nemaju neke tendencije. Da, neko bi rekao, što će guraš, pa ne znaš ono, ni svoju obitelj izmenažirati ili firmu, ono kao što obično biva, jel? I ovoga, sad ćeš to biti političar. On hoće biti političar da ne bi ti bio, da ne bi niko drugi bio. Zato despoti i tiranini žele imati pod kontrolom apsolutno svaki aspekt našeg života. Zato što ne vjeruju nikome. Da gledaš neki drugi televizijski program, Bože sačuvaj, to je prijetnja. Da živiš, da neku drugu religiju prakticiraš, prijetnja totalno. Zašto je u komunizmu prakticiranje religije prijetnja njima bila? Zašto? Ko je to? Zato što te nemaju pod kontrolom, ti sad razvijaš vrijednosti koje su možda bolje od ovih komunističkih koje mi imamo. I onda ćeš ti postati bolja osoba i onda će te ljudi skužiti da si dobra osoba i onda će tražiti da ti budeš lider, a ne ja. U konačnici to dolazi do toga. I zato narcisoidan lider korumpira svoje štićenike. Mora. Kako to napraviti? Tako da ih natjera da griješe, da se ogriješe o zakon. Naprimjer, ako duhovni učitelj cijelo vrijeme dovodi pod stres svoje učenike i onda nađe par njih kako negdje iza ašrama zapale cigaretu ili popiju ili odu prostitutke ili tako nešto i onda im govore, a što, ja bi njemu rekao, pa što im to radiš, čovječ? Što očekuje, jesi ti normalno, znaš kako on funkcionira? Ti bi im trebao dati mir tako da oni ne posežu za tim stvarima. Da im te stvari izgledaju kao uznemirenje, a ne smirenje. Ali mi sve, zato nikad nećemo vidjeti da je u gradu manja gužva, da ima više mjesta za parking nego prijašnjih godina, da je lakše naći posao, da je lakše zadržati posao, da je lakše plaćati režije. Ne, uvijek je teže i uvijek će biti teže. Tako da su, ljudi uvijek na rubu živčanog sloma. I tada narcisi mogu vladati. Kada imaju oko sebe ljude koji... Ono, na šta, samo da preživim do sutra. I ako mi ti to omogućiš, ok, možeš biti gazda. I narcis će ono, vidiš. Da, i onda će ispast stvarno realno u očima štićenika, da nema njega, ko zna, jel bi mi sutra imali vode, struje, hrane. Tako da, to su ogromni resursi koji su iscrpljivani od prirode i ljudi, da bi narcisoidna osoba, ne da bi imala više za jesti i piti, jel, koliko ti treba da jedeš i piješ? Koliko možeš konzumirati stvarno? Nego da bi imala taj osjećaj, ok, sad mi niko ne prijeti. Sad sam siguran. Toliko resursa da bi osoba rekao. Kada neko kaže, ja moram ići na Mars da bi se osjećao sigurno. I onda cijela ta priča, NASA i sve to skupa, milioni i milioni. Samo da bi se jedna osoba osjećala malo bolje, to neko vrijeme, i onda bi Mars postao prijetnja. Što je to tamo? Kakva je to sjena? Hoću svjetla na Marsu, da nema niti jedne sjene, da vidim na svakom koraku da je kamera, jel? Na svakom koraku je kamera. Što mislite, koliko će dugo proći prije nešto bude u WC-u? Javnim WC-ima, svim javnim WC-ima. Jer ako to je jedino mjesto gdje nema kamere, onda će ljudi sve što trebaju obavljati tamo. I onda će nakon nekog vremena država reći, sorry, više vam ne vjerujemo, ni tamo, pretjerali ste. A kako neće pretjerati kad je to jedino mjesto? To se nas ne tiče. Sad nema ni to. Sad smo svi skroz sigurni. Zapravo, oni su sigurni. Kada političari daju svoje slogane, oni govore o sebi. Hrabro naprijed, za napredak, za bolju Hrvatsku. Meni. Iz toga oni govore istinu. Samo trebamo je pravilno razumjeti.
I zato je glavna dva simptoma narcizma o kojem piše ova knjiga, iako u mojoj drugoj knjizi sam opisao čitav jedan niz lančanih simptoma, znači jedan ovisi o drugome. Kako počitati? Narcizam obilježavaju sljedeći simptomi. Prvo, visok interes za svoje misli i svoje emocije. Osoba daje veliku vrijednost svojim idejama, svojim planovima. I vidit ćemo, takva osoba neće poslušati savjet nikoga, nego uvijek radi po svome. Znate nekoga, uvijek po svome radiš, ti mora biti po tvome. Zato što ja mislim da ono što ja u svojoj glavi procesiram, da je bolje od svih drugih, bez da uopće o tome na svjestan način razmišljam tako. Jednostavno se tako ponašam. Kako znamo kako razmišljamo? Pa kako se ponašamo? I onda mi možemo reći, pa dobro, samo zato što ja slijedim uvijek svoj plan, ne znači da mislim da su vaši planovi lošiji. Da, to upravo to znači. To upravo to znači. Ali ja to tako ne mislim. Ne moraš, ali to upravo to znači. Samo zato što, znate kako su muškarci prije, samo zato što imam ljubavnicu ne znači da te ne volim. Jel žene to prihvaćaju? Zapravo te volim još više sada. Nedostatak empatije ili okrutnost. Prirodno, ako su mi moje misli najvažnije, onda tvoje misli i osjećaji ne mogu doživljavati kao i svoje. Onda ću izgledati kao okrutan. Ja ne želim biti okrutan, ali ispadam okrutan. Nedostatak poniznosti. To znači neopravdano visoko mišljenje o sebi. Neopravdano. Osjetljivost na kritiku od strane drugih. To je ono jedno od najvažnijih, znači koje je ovdje. Znači dva osnovna simptoma je biti osjetljiv na kritiku, a ne biti osjetljiv na davanje kritike. Znači osjetljiv na primanje kritike, ali kompletno neosjetljiv na davanje. Emotivna preosjetljivost, to je ono, kad vidimo da je neko jako emotivan, osjetljiv, to su eufemizmi. Riječ je narcisoidan, odnosno na egu. Vede kažu na egu, pod lažnim egom. Ima veliki ahankara. Ahankara znači lažni ego, odnosno podsvijest. Odnosno ahankara znači ja sam taj koji radim. Ja djelujem. Ja sam ove knjige napisao. Ja sam ovu kuću izgradio. Ja sam ove novce zaradio. Ona je sa mnom zbog moje ljepote i slične stvari. Znači ja sam taj koji. Ne ono kao što bi pobožna osoba rekla. A Bog dao. Vidim tebe, tvoja žena poštuje. Ti stvarno zaslužuješ poštovanjem. Ha, nju Bog inspirira da tako ona to... Uvijek će davati drugome kredit. Ne, nije to ništa zbog mene. Ja sam sićušan, stvarno, realno. Ne može ništa biti zbog mene. Nemogućnost prihvaćanja autoriteta. Ovo sve je jedno za drugim. Ovo je lančana reakcija. Nemogućnost prihvaćanja autoriteta. Dao sam kratko objašnjenje tu, tako da možete isto vidjeti. Prihvatiti da radim bilo što mi druga osoba kaže, je totalni poraz za narcisoidnu osobu, za egoističnu osobu. To je unutarnji poraz. Osoba će se jako loše osjećati da to radi. Uvijek će gledati eskivirati i naprijed po svome. Egocentrizam, to je ono što smo rekli. Kada doživljavamo sebe kao centar svih zbivanja, kada sve mjerimo po sebi, posebno svojim emocijama, to ukazuje na visok stupanj narcizma. Dalje. Osvetnički mentalitet, znači želja za utjerivanjem pravde i da mi budemo taj koji izvrši. Da se mene pita, ja mu glavu sramena od druge. Dalje, usmjerenost na beznačajne sitnice. Nama izgleda kao beznačajna, ali za narcisoidnu osobu to su izuzetno važne stvari. Osoba koja ima niski narcizam će se uvijek koncentrirati na stvari koje su korisne drugima. Daj da pospremim stan, mogu gosti doći, dolaze mi gosti, moram... I onda smo fokusirani na sitnice, joj, tamo se još vidi prašno, daj to ovamo sredi. Zašto? Radi udobnosti drugih ljudi. Good, tu možeš biti. Ali kad, recimo, žena i ja za stolom ručamo i ona stavi soljenku tu, ja je maknem s ove strane. I kaže mi, rekao sam ti da stavljaš to tu. Ona kaže, a zašto? Zato što meni tako paš. Rekao sam ti da staviš.
radi mene. Ali zašto? Pa to nema nekog objašnjenja, meni tako odgovara. Nema neke logike, nekog zajedničkog interesa u tome. To je samo da bi se meni udovoljilo. Da sam dao glupi primjer, bilo što. I onda, e sad, ja mogu imati neki svoj fetiš po tom pitanju. Neku svoju žicu, neku svoju petljanac u glavi. Ali onda kad ona stavi soljenku tu, ja ću je pomaknuti, nikom ništa. Ne mora nju gnjaviti zbog toga. Ja ću to pomaknuti. Ja ujutro volim nakon tuširanja pobrisati ovaj pipu ovaj, od cijelog tuša. Ja volim da se sjaji. Ali ako moja žena to ne napravi, neću joj ništa reći. Ona zna da ja to radim i ona to isto napravi. Ali ako nekad ne napravi, to je moja stvar. Kad bi ja sad rekao ono, žena, vamo dođi, vidi, opet nisi, e, to bi bilo narcisoidno. To bi bilo narcisoidno. Okej, okay. Neko bi rekao, ali to je ipak higijena, ovo, ono, to je već pretjerivanje. Mogu reći, draga, hoćeš, molim te, da lijepo izgleda ako neko dođe i tako dalje. Ali ako ona nema to u svoje navike, ej, ona ima svoj identitet, ona ima druge navike, koje su bolje nego moje. Koje ja nemam. Iz toga, ako mi je stalo do toga da se sve sjaji, pobriši, pobriši. Nego ja hoću da imam sluge. Jesi ti isto pobriša? Ajde vidim da se pobriša. Hoću imati svog klona. Neko ko se sjeća, ko ima iste motive i želje kao ja. I zato je to isto i osvetnički mentalitet. Kad neko nije kao ja, u takvu osobu treba kazniti. Slavljanje samog sebe i svojih djela. Narcis pridaje veliku važnost sebi i stvarima kojima se bavi. Rečenice najčešće počinju s ja, moje i meni. Pokušajmo to uvesti, to bi trebalo biti isto dio vježbe. Nemojmo govoriti u rečenicama počinjenica ja, meni ili moje, nego da probamo drugčije, probamo nekako mi ili prošlo ljeto na Pagu, baš je bilo. Ne počinjemo sa ja. I ako i kažemo nešto o sebi, da to ne bude centar priče. Ako jest, onda da najavimo. To bi bilo dobro. Ja ću pričati o sebi. Ja bih sad pričao nešto o sebi, ako neko nema ništa protiv, trudit se da bude što kraće. Ali ću pričati o sebi. Baš. O mojim slavama. O mojim slavama. Evo, malo ću sebe slaviti sada, a to nikome ne smeta. Onda neko kaže, meni smeta. Ok, onda neću. Doslovno neko kaže, pa ne, nemoj sad, okej, okay, neću. Nikad ne treba gurati sebe i svoje. A, neš, prošlo ljeto, ja sam upoznao jednog čovjeka, onda on meni rekao to i onda sam mi, ja. Moji događaji, moje iskustva. Ali, a zašto ne? Pa podijelimo iskustva, pa tako izmjenjujemo iskustva. Ja, ti hoćeš da ja podijelim iskustva s tobom, da bi ti mogla klafrati o sebi. To uglavnom ljudi koji ne žele pričati o sebi, ne žele ni slušati o materijalnom egu. Čak i od druge osobe, ja znam recimo u vašemu kad sam živio. Znači to je bilo kompletno isključeno. Čim bi neko počeo pričati o sebi, imao bi otprilike 10 sekundi da neku poantu dobro da, da to bude neka dobra spiritualna priča. Inače odmah, čekaj, što ti sad o sebi govoriš? Ma ne, htio sam dati poantu. Daj poantu odmah. Isto kao ti je 10-15 sekundi. Mislim, mi to na šaljiv način, onako više kao prijateljski, ali to bi bila poanta. Ne pričaj o sebi, to nije dobro za duhovni život. I ostalom, to sve što pričaš, to su tvoje sjećanja. To je san. I govoriš o snu. Zamislite udrugu sanjača. Ljudi koji dolaze i samo pričaju svojim snovima. A ja sam sanjao ovo, i onda je bilo ono, i onda je bilo ono. Je, a ja sam sanjao ovo, i onda je bilo ono, i onda je bilo ono. Zamislite taj besmisao. Za koliko bi nas glava zabolila u takvom. Ali koja je razlika između pričanja sna i opisivanja nečeg što se jučer dogodilo? Koja je razlika? Jedan i drugi događaj su sada u ovom momentu dok mi pričamo o njima u istoj dimenziji postojanja. Nema ih. Kaže čak da nije dobro pričati snove koje se doživljamo s višim nivoima. Da, više, misliš, duhovne snove? Da. Duhovni snovi su jako intimni. O njima je najbolje govoriti samo sa učiteljem ili mentorom, ali jako rijetko, to su pravo. Ali ove materijalne snove, kaže se, jedino ako si sanjao učitelja, Krišnu, onda je okej podijeliti. Možeš reći, joj, danas sam sanjao duhovnog učitelja. O, šta ti je rekao? To je ono što me zanima, šta ti je rekao, jel? To sigurno neće biti drukčije nego što nam je rekao na predavanju ili ono, slušali smo lekciju, vidjeli video. Znači, isti mora biti sadržaj.
Ali onda nema razlike, onda mi je sve jedno da li izmišljaš priču ili si sanjao ili se stvarno dogodila, poruka je uvijek spiritualna, to je uvijek dobro. Ja? Ako pričamo o materijalnim stvarima, ti sad meni pričaš o nečemu što je bilo prije 3 godine, sad o tome razmišljaš već drukčije nego prije 3 godine, za 3 godine ćeš razmišljati još drukčije nego sada. Iz toga što mi opisuješ? Neku fatamorganu. Baš ono iluzija. I zato se umorimo kad slušamo, ja kad neko samo priča o sebi. I baš ono iscrpi mozak. Zato što da bi to što osoba govori, što se vezuje za materijalni identitet, da bi imalo ikakvu vrijednost, mi koji je slušamo, moramo napuhavati cijelo vrijeme dok slušamo. Mislim, ovo je važno, ona mi sad govori nešto što, a u stvari nije. I onda se iscrpi, zato što dajemo energiju i život i važnost nečemu što to nema. Ok. Dalje, kritiziranje, ismijavanje i osuđivanje drugih. U tome osoba nalazi zadovoljstvo. Manipulacija ljutnjom i krivnjom. I svojom i tvojom. Znači, da bi te dobio da nešto napraviš ili da ne napraviš, provocirat ću te dok se ti ne naljutiš. Jedna kad se naljutiš, onda te još malo. Ili ću se ja glumiti da sam ljut na tebe. Opet si stavio biciklu tu, koliko puta ću ti reći? Sad ti ne znaš što sam ja stvarno ljut ili nisam. I onda joj, prosti, nisam. Odmah te dobijem da si podamnom. Ja? Sad si me naljutio zbog bicikla što si parkirao tu. Neću da te čujem do kraja predavanja. Ili sad sve što god ja tražim, ti ćeš morati prije popustiti. To je manipulacija. Sklonost depresiji i nezadovoljstvu. Bez toga narcis ne može postojati. Depresija i nezadovoljstvo su obilježe narcizma. I to ne znači da osoba koja je duhovno prosvjetljena da neće osjetiti možda tugu za Bogom. Ili nezadovoljstvo što nije dovoljno napravila službe i tako dalje. To je sve povezano s Bogom. Čak i tuga ili možda čak ljutnja. Neko napada hram, idemo braniti ono ljutnje. Da, to je okej, to je spiritualna ljutnja. Ali baš ono depresija zato što ja nisam ono što bi trebalo biti ili drugi nisu ono što bi trebali biti, što ja mislim da bi trebali biti, pa sam zbog toga nezadovoljan. Moja očekivanja nisu ispunjena i tako dalje. Dalje, mentalitet žrtve. Automatski to povlači sa sobom. Uvijek je neko drugi kriv, uvijek sam ja žrtva. Okrivljavanje drugih, opravdavanje i izgovori. Nesposobnost ispunjavanja zadanih obećanja, neki su od simptoma mentaliteta žrtve. Svaka žrtva ima duboko ukorijenjen narcizam u podsvijesti, jer narcis voli osjećaj neodgovornosti koji mu pomaže biti sebičan i zatvoren. Opet čekam pola sata, ali to je radi ovoga. Sad, ako osoba prvi put se glumi da je žrtva, onda nećemo vjerovati. Ali ako je stalno tako, onda kao moramo vjerovati. U stvari, mi ni onda ne vjerujemo, ali glupi narcis misli, pa ti dobro znaš koliko je meni teško i da mi je daleko i da busevi ne idu redovno. Ti dobro znaš, što me sad optužuje što ti pola sata kasnije. Znači, ne možemo nikada narcisa staviti u položaj nasilnika. Kao ti si kriv za ovo sada, ti sad meni radiš zlo. Ma kakvi, ne postoji takav scenarij. Uvijek se nadamnom izvršava nasilje. Iz toga sve što ja napravim je opravdano. Užasno okrutno. Sklonost sukobima i nesporazumima. Ukoliko provedemo duže od pola minute u svađi s nekom osobom, znači da uživamo u sukobima i nesporazumima. Inače bi se gledali vaditi iz toga čim prije, kao ajmo se ne svađati. To nam emotivno treba jer imamo potrebu za dokazivanjem kroz sukobe. Narcisi se vole svađati, prepirati, dokazivati i natjecati. Jer je to odlična prilika, sad ću ja njima pokazati. Narcis ne može sebe pokazati kroz lijepe primjere, služenje drugih, jer to traje godinama i dok osoba skuži. I narcisi ne vjeruje da će iko skuži da ja radim nešto dobro, iz toga zašto bi ja radio nešto dobro. Neopravdan osjećaj posebnosti i genijalnosti. Znači, ja sam posebno žrtva ili ja sam posebno super. I to drugi ne mogu vidjeti, niko mene ne shvaća. Znači, one umjetnike, neshvaćene umjetnike, boheme i tako dalje. To je narcisoidno. I neke od posljedice narcisoidnosti su osamljenost, znači odbačenost, napuštenost, depresija, ljutnja, krivnja. Dalje, neuspjeh u radu, sukobi, tvrdoglavost, neprihvaćanje autoriteta, materijalno siromaštvo. Dalje, pogrešni životni odabiri. To je čak i u neuspjehu narcis misli, ja znam što je najbolje za mene. Nakon 4 braka, nakon 50 raznih mjesta,
Narcis će i dalje slušati sebe što bi trebalo napraviti. I konačno destrukcija, odnosno kažnjavanje sebe i drugih. Znate, ono, neka svi vide kako je meni. Narcis će sebe odvesti u propast, ali i druge, tako da drugi mogu svjedočiti. Vidiš što ste mi napravili, gledaj kako je meni. Vidiš cijeli život, vi ste misli da sam ja loša osoba. U stvari ja sam velika žrtva. I stoga bolji od svih vas. Jer onaj ko napravi najveću žrtvu, on je najbolji. Jel' tako? Ona osoba koja najviše da, najviše se odrekne, svi će reći ja, dajte mu prednost, ta osoba je puno dala, zaslužuje udobniju stolicu, barem ako ništa drugo. Tako da je lijek protiv narcizma je doživotna poniznost. Doživotno prihvaćanje autoriteta i vodstva automatski liječi narcizam. Toliko jednostavno. Sve ono što vede od samog početka preporučuje. Jel imaš učitelja? Ko ti je učitelj? U vedskoj kulturi prije, to je prvo, to je jedino što te, ne ko ti je mater i čača. No, ko ti je učitelj? Ko ti je guru? Ko tebe uči? Vrlo često sto je to otac isto tako i majka, pa će, mlada osoba će reći moj otac taj i taj, moja majka taj. Ali kad se odvoji od roditelja, onda ta osoba onda služi i sluša i slijedi autoritet. I to je čini da je ljudi vjeruju. Jer osoba koja nema autoritet iznad sebe, niko takvoj osobi ne bi trebao vjerovati. Niko, ni zašto. Jer niko ne stoji iza toga što ti kažeš, obećaš, napraviš, ne napraviš. Niko ne stoji iza toga. Danas je napravio, sutra možda nećeš. Ali ako ja znam ko je tvoj učitelj, ko je tvoj gospodar, ko s tobom upravlja, onda znam da ne moraš ti htjeti to napraviti. Ti ne moraš biti sposoban na to napraviš, ali će te tvoj učitelj izgurat. Kao što imamo, recimo, kada danas napadnu Japanci. Ako nas napadnu Austrijanci, ako idemo u rat s njima, dobro. Potučemo se, dobro. Ali ako Japanci dođu, zašto? Zato što znamo da su njihovi komandanti luđaci totalni. I da će ih ono zgazit to kostio. I ovi će ih slušat. Znači, borit se dan, noć, gulit kožu i vadit oči zatvorenicima, nema problema, oni će to sve napraviti. Zato što su stvarno fanatični što se tiče autoriteta. I znamo isto u našem domovinskom ratu koliko puta, oni su to tamo pijani, doleti neka granata, to se točno vidi, ništa od toga nije planirano. I onda ne doživljavaš to koji još me. Masu ljudi su se šetali po gradu usred uzbune, zato što nema nekog pravila. Mogu biti kraj vojarne, kraj tenka ili na nogometnom igralištu, gdje nema nikog i sve jedno ne može pogoditi zato što su oni tamo pijani i nema nikakvog. Nemaju autoriteta stvarno. Ono što je jako važno je razumjeti što je viši stupanj narcizma, to je mentalitet uživanja i kontroliranja, želje za kontrolom i za uživanjem veći ili je patnja veća, onda osoba mora uživati. I osoba će imati izuzetno visoka očekivanja onda od drugih i od sebe, zato što mora uživati, stoga ima velika očekivanja. Ja hoću biti slavan glumac i onda ako ne budem slavan glumac, ono, koma, ne? I imam ovdje u 7. poglavlju, ja sam dao zapravo to, u 3. poglavlju sam dao način komunikacije, zove se terapija za svakoga, znači da izliječimo svoj narcizam, kako treba komunicirati, ako se sjećate možda ono 3P, formula 3P. Da, tako da... To bi trebalo proučiti i uvijek komunicirati na taj način. I u 7. poglavlju susret praznini je poglavlje koje govori o tome kako se osjećamo kada ne udovoljavamo svojim narcisoidnim potrebama. Da se onda javlja osjećaj praznine i straha i nesigurnosti i besmislenosti. I da se narcisoidan um mora s tim suočiti dovoljno dugo da spali taj osjećaj. Taj osjećaj ode jednom za uvijek. Mislim, može se on vratiti u nekoj malo mjeri ako stvarno odemo opet od duhovnog života, pa onda se ponovno pokušamo vratiti nazad. Ali kao osoba koja je pokušala se ostaviti neke loše navike pa je uspjela,
I onda se opet vratila na tu naviku i onda sad kad ponovno ide, zna što je čeka, nije više praznina, nije više ono, nego znam, bit će mi neugodno, ali znam što me čeka. Ja? Ali kada mi u ovom životu, znači mi smo zaboravili sve iz prošlog života, čak i duhovni napredak, tako kad idemo stvarno duhovno napredovati, mi ćemo se morati osjetiti narcisoidnu prazninu. Kratko ću samo pročitati nešto odatle i onda smo gotovi. Znači, poanta da narcisoidan um se odriče vječnosti. Ja? I to je osnovni korak ka narcizmu, odnosno materializmu. Ali ako nema vječnosti, što nam onda ostaje? Na koji način narcisoidan karakter kompenzira osjećaj vječnosti? Čime ga zamjenjuje? Logika odgovora na ovo pitanje je vrlo jednostavna. Vječnost se jedino može zamijeniti vječnošću. Neograničeno se može zamijeniti samo neograničenošću. Ništa drugo ne može ispuniti osjećaj vječnosti, pa se stoga narcis ne odriče stvarne vječnosti, već je mijenja, odnosno lažno doživljava kao osjećaj poznat pod raznim imenima, a on bi ga poglavlje iz praktičnih razloga nazvao narcisoidna praznina. Narcisoidna praznina slična je depresiji i stanju kad stvari u našem umu gube smisao i povezanost, kad sve izgleda besmisleno i kaotično. Međutim, narcisoidna praznina ima u sebi jednu sasvim drugu dimenziju utjecaja na dušu, a to je snažan i dubok osjećaj nepovezanosti, besmislenosti i bezvrijednosti svog vlastitog bića. Jedno je izgubiti smisao u svom poslu, partneru, frizuri ili sportu kojim se bavimo, a nešto sasvim drugo je izgubiti smisao i vrijednost u vlastitom ja, odnosno osjećaju osobnog postojanja. Kada se to izgubi čak samo i na tren, narcisoidan karakter u potpunosti gubi ravnotežu, temelje i životnu energiju. U takvom stanju ljudi gube razum i završavaju na teškim i štetnim lijekovima koji uglavnom služe kako bi se u umu osobe održala ta osnova za smisao postojanja. I za takve svrhe, rekao bih, lijekovi, sedativi i antidepresivi privremeno jesu korisni u smislu da mogu pomoći u kriznoj situaciji, bar da se osoba ne ubije. Ne? Međutim, pravo i trajno rješenje leži u kontinuiranom, dugotrajnom suočavanju s tom prazninom i bezvrijednošću, kao i u pronalaženju trajnog i nepovredivog smisla našeg postojanja, bez obzira na vanjske okolnosti. Znači, dok napuštamo materijalni smisao, moramo sebi nadomjestiti to sa duhovnim. Iako je lakše odbaciti materijalni nego odmah steći duhovni, ljudi obično kad idu odbacivati materijalni identitet, onda ga idu odbaciti odmah i onda osjete prazninu, onda se brzo vrate nazad i onda to bez učitelja bude ovo samo trzavica. Sa učiteljem učitelj zna, ako ćemo ga slijediti, on zna, trebao bi znati na koji način da zamijenimo polako. Kada osoba osjeća sreću, smirenost, smisao i sigurnost, unatoč promjenjivom utjecaju vanjskog svijeta, znači zdravlje, obitelj, odnosi, financije, vremenski uvjeti i slično, znači kad osoba osjeća sreću, smirenost i smisao i sigurnost, unatoč promjenjivom utjecaju vanjskog svijeta, smatra se kako nije ovisna o svom narcisoidnom karakteru, već se nalazi na nivou atmarame, što na sanskritu znači nivo prosvjetljene duše, zadovoljstvo unutar samog sebe. Naprimjer, kad narcisoidan karakter sluša o svojim manama i pogreškama, a da se pri tome ne brani i ne protestira, to je jedan od oblika suočavanja s prazninom. Jeste sad shvatili? To je ono kad narcis misli, ali ja sam u pravu, nije fair što me optužuju, ali neću ništa reći. Ona osjeća i osjeća gori od smrti. Kao, ok, neću ništa reći, ali za narcisa je to nemoguće, da ništa ne kaže, ništa ne napravi, na nikoji način ne djeluje, nek samo prihvati to. Ok, sad me ljudi ovako vide i neću se braniti od toga. To je ono, strašno. Jer narcis vidi ogromnu prijetnju. Jer ako nas drugi ne poštuju i ne cijene onako kako se to nama sviđa, naš život gubi smisao i mi se osjećamo depresivno, poraženo i jadno. Osjećamo prazninu, doživljavamo odbačenost i nepravdu i gubimo na osobnoj vrijednosti. Javljaju se snažni porivi za opravdavanjem i samoodbranom kao i za kažnjavanjem i osvetom.
Pravilna je reakcija pri suočavanju s narcisodnom prazninom, prihvaćanje te praznine kao lijek za osobni narcizam. Znači, prihvatimo to kao lijek. Što to znači? Pusti. Pusti nek te pere. Naravno, to znači u isto vrijeme prakticirati duhovni život. Ovo nije samo odricanje od materijala, to nije moguće. Ta bi knjiga brzo završila. On bi se nategli malo dalje od materijalnog i opet vratili nazad, jer se nemamo za što zakazati. Tako, to je nešto o narcizmu, ima tu jako puno toga. Savjetujem da ovu knjigu naučite na pamet. I ako uspijemo to napraviti, da cijelo vrijeme imamo na umu egoizam, narcizam i sve te simptome, onda ćemo se truditi da ih ne ponavljamo. Da se bežimo dalje od toga. I vremenom će nam to postati onda priroda. I onda više nismo umjetno odvojeni od narcizma, nego prirodno više nismo narcis. Imamo, spuštamo taj nivo na tricu barem, jel? To je bilo super. Kraj. Ima neko pitanje? Konstataciju, vrlo važna lekcija. Aha, dobro. Da. To ja isto smatram. Mislim, meni je možda malo, ne znam, teško postaviti. Zapravo, znači, lijek za narcizam, ako se zapravo čovjek želi izliječiti. Ako se želi, ako ne želi, nema. Da li će prepoznati? Ja možda mogu prepoznati kod sebe nešto, ne znam, privukla me ta knjiga odmah u knjižnici kad sam ju vidjela, baš sam kao da sam vapila za njom, prepoznala sam ju, ali recimo često se mi niti ne želimo zapravo izliječiti od tog nečeg. Treba se dovesti zapravo u to stanje. Zato učitelj će staviti učenika pod taj pritisak. Guru znači težak, kao težina, kad se stavi pod pritisak. Onda one prave stvari izađu iz nas i pod pritiskom ugljen postaje dijamant. Ja, pod velikim pritiskom, ogromnim pritiskom planine. Ugljen koji je beskoristan i samo daje crnilo, koliko god da ga ribaš, on je crn, crn, crn. Postaje dijamant, kompletno čisto i on praktički savršeni element, toliko vrijedan, ja? I nesalomljiv. Ako se kaže, kad guru sjedne na našu podsvijest, na naše srce, onda ga, zar ne znaš ugasiti? Sorry. Učini da naše srce postane dijamant. I onda imamo što dati drugima i Bogu. Tako da, za one koji ne žele to, nema promjene. Moraju se ponovno i ponovno rađati. Koji je onda njihov lijek? Patnje. Patnje će izbrusiti i najgoreg materijalistu. Na koljena će ga dovesti. Tako da. Okay. Dobro, sutra nastavljamo dalje sa temom slobodne volje, jel? Jeste isprintali za treći mjesec? Ima, za treći mjesec sam stavio raspored. Hvala puno, namaste, Hare Krishna.